U novom broju novosti, živio 8. mart. Žene iz Šibenika, Rijeke, Osijeka, Splita, Zagreba, Podgorice, Beograda, Ljubljane i drugih gradova i ovog će 8. marta izaći na ulice i poručiti feminizam i gotovo. Premda žive u različitim sredinama, zajednički im je stav da se za svoja prava moramo boriti svakog dana, a ne samo 8. marta. Novosti istražuju kako se godinama zataškavaju nalazi o Crnom brdu u Biljanama Donjim. Ispitivanja uzoraka 140 tisuća tona otpadne troske, koju je tvrtka MLM Group tijekom sanacije terena šibenskog TEF-a 2010. i 2011. navezla u Biljane Donje, pokazala su prisutnost različitih potencijalno kancerogenih spojeva, ali i povišene razine radioaktivnosti. Nestale bebe Hrvatske. Na mnogim odjelima ginekologije nisu vrijedili zakoni, nego pravilo da obiteljsku tragediju treba tretirati brisanjem traumatičnog događaja gubitka djeteta i dostojanstva roditelja, osobito majki. Jedan takav slučaj iz Hrvatske doveo je i do presude Europskog suda za ljudska prava. Čitajte novosti.